Lijep pozdrav! Gledate Liberty, magazin radija Slobodna Evropa. U ovom izdanju magazina TV Liberty pogledajte izbor priča koje su od početka godine pokazale da su promjene u društvu, bar na malim primjerima moguće, ali i ukazale na neophodnost ozbiljnijih pristupa zdravlju i životu. Iako od raka grlića materice svake sedmice u Bosni i Hercegovini umru tri žene, vakcinacija protiv HPV virusa nije počela. Da zaštite djecu, roditelji vakcinu plaćaju 800 maraka. Zato što je virus humanog papiloma virusa različitih podtipova asociran sa pojavom tumora, grlića maternice, ginekoloških tumora, zatim razvoja karcinoma debelog crijeva i karcinoma glave i vrata. Kako biti jednak s vršnjacima kada se srednja škola u Bihaću pohađa u invalidskim kolicima? Kako drugačije nego uz pomoć prijatelja? Da napravimo lift koji će omogućiti Harisu, još jednom kolegi i budućim učenicima koji imaju invaliditet da mogu normalno biti kao i ostali. Ja sam bio iskreno nakon dobrog vremena prvi put pravo sretan, jer to je ipak mali korak za svijet, ali Boga mi veliki za mene. Kako se živi u Baljvinama, selu u Bosni i Hercegovini, u kojem nijedan rat nije narušio odnose Srba i Bošnjaka? Pa vezani smo kao komšije, tako reći, kao da smo braća. Cijeli život mi živimo fino, nikad nismo imali problema. Tri žene umru od raka grlića materice svake sedmice u Bosni i Hercegovini, iako postoji vakcina koja ga može u potpunosti spriječiti. Svjetska zdravstvena organizacija planira iskorijeniti ovo oboljenje do 2030. godine. Iako prednjači po broju oboljelih u Evropi, Bosna i Hercegovina nije još ni počela s vakcinacijom. Vakcinacija protiv humanog papiloma virusa nije u programu obavezne imunizacije u Bosni i Hercegovini, iako godišnje oboljeva oko 300 žena. Vakcine se mogu naručiti u apotekama, ali rijetki roditelji mogu priuštiti 800 konvertibilnih maraka za vakcinaciju djece. Ja sam se odlučila samo inicijativno da vakcinišem svoju kćerku prvobitno radi prevencije karcinoma. Zato što je virus humanog papiloma virusa različitih podtipova asociran sa pojavom tumora, grlića maternice, ginekoloških tumora, zatim razvoja karcinoma debelog crijeva i karcinoma glave i vrata. Doktorica Ibričević-Balić dodaje da je svijest o korisnosti i dostupnosti ove vakcine nedovoljno razvijena. Nemedicinski dio mojih prijatelja nisu bili informisani. Prvo da postoji vakcina koja je njena svrha, zbog čega se vakcinišu i djevojčice i dječaci. Tako da sam ja malo pokušala da u ličnim kontaktima sa svojim prijateljima educiram svoje prijatelje i prijateljice. Prilikom spolnog odnosa više od 80% djevojaka u dobi od 18 do 25 godina će doći u dodir sa HPV virusom, kaže onkolog dr. Anes Pašić. Njih 30% razviće simptome, što čini incidencu od 14 oboljelih na 100.000 žena. U Australiji, koja je model zemlje koja je uspješno riješila i program primarne i sekundarne prevencije i pravovremeno uvela vakcinaciju protiv HPV-a, ta incidenca iznosi manje od 2, što znači da je u toj zemlji karcinom grlića maternice se sada ne smatra više ni zdravstvenim ni društvenim problemom, već rijetkom bolešću. Skoro 90% smrtnih slučajeva od raka grlića materice dešava se u manje razvijenim zemljama, pokazuju podaci Svjetske zdravstvene organizacije. Dostupnošću vakcine u svim zemljama planiraju iskorijeniti ovo oboljenje do 2030. godine. This is about the rights of women. This is about us doing what is right, what is morally right for us to be able to stand up for young women as well. It is about the health of women. It is about women achieving their own potentials. It is about us ensuring that women as well achieve the sustainable development goals. So no woman should suffer cervical cancer for something that we can prevent, and no woman should die out of cervical cancer.
Agencija Ujedinjenih naroda za seksualno i reproduktivno zdravlje od 2010. pokušava pokrenuti projekat preventivne vakcinacije protiv HPV-a u Bosni i Hercegovini. Pregovori sa vladama i relevantnim institucijama rezultirali su izradom pilot projekta koji će započeti u naredna dva mjeseca u Sarajevu, zatim Mostaru i Tuzli. Last year when we had together working with the cantonal government Sarajevo, we were able to come together and develop a program for HPV vaccination. And that was really a great victory because that is a realization that this country also is getting to where other countries are supposed to be. Čekao se usvajanje finansijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo da se krene u procedure nabavke vakcina. To ide po pravilima, propisima, podzakonskim aktima, mislim, tenderi, kako to već ide, javna nabavka. Nakon toga ćemo krenuti u davanje i implementaciju tih vakcina. Vakcinacija se preporučuje prije stupanja u seksualne odnose primarno djevojkama, ali i momcima, s obzirom da su prenosnici virusa. Prima se u dvije doze u razmaku od 6 mjeseci. Ljekari ipak napominju kako i uz vakcine ne treba zanemariti redovne preventivne preglede. Kako biti jednak s vršnjacima kada se srednja škola pohađa u invalidskim kolicima? Spastičena parapareza spriječava Harisa Hodžića da sam dolazi na nastavu u školi bez lifta. Drugari iz srednje tehničke škole u Bihaću su mu kroz projekat Ja građanin pokušali olakšati život. Harisovi tinejdžerski dani su duži i teži od vršnjačkih. Uznapredovala genetska bolest onemogućila mu je kretanje bez invalidskih kolica. Moj dan ne počinje kao i kod svakog drugog. Naravno, to je ustajanje, odlazak u toalet, pranje zuba i slično. Moj dan zapravo počinje sa masažom, jer ja da se ne izmasiram, ja ne bih mogao ustati čitav dan. Pošto su kod njega oba roditelji, jel, invalidi, osobe s teškoćama, onda to ide buđenje, malo teže, masaža, onda idemo prema školi. Prva barijera su zapravo stepenice ove škole. Uz svog asistenta Aldina Balića treba imati još dvije osobe uz njega koje će mi pomoći da prvo stupim u školsku ustanovu. Morali smo ga nositi u stepenice. Ili je on jednostavno morao doći ispred ako nema nikog ih voditi da glumi. Ustane iz kolica i uz pomoć ograde on se penje na treći sprat. Ranijih godina smo mi iznalazili različite rješenja, improvizacije i tako dalje. Kako se broj učenika u školu povećava, mi moram tražiti drugo rješenje, a to je ugradnja pravog lifta. Ministarstvo obrazovanja se kaže nije obraćao jer je to skup i komplikovan projekat. Znači, jako, jako složeno i kada bi sada krenuo sa javnim nabavkama, ja mislim da mi to ne bi lako izgurali ni za godinu dana. Po meni je najlakša i najbrža realizacija da se, ono što kaže, više ruku dobri slože i da se iznađe djeci rješenje. Ruke su složili Harisovi drugari i kroz projekat Ja građanin iz predmeta demokratija i ljudska prava pokrenuli proces. Da napravimo lift koji će omogućiti Harisu, još jednom kolegi i budućim učenicima koji imaju invaliditet da mogu normalno biti kao i ostali. Ja sam bio iskreno nakon dobrog vremena prvi put pravo sretan, jer to je ipak mali korak za svijet, ali Boga mi veliki za mene. Jer napokon ću moći normalno pohađati ovu školu. Za taj korak će biti potrebno 75.000 konvertibilnih maraka, a on će biti dodatna motivacija da se 17-godišnji Haris aktivira i socijalizira. Povučen je u sebe, ali kada se stekne razgovor s njim, onako sa strane, da nisu tu neki drugi ljudi, više od dvije osobe, vidjet ćete i primijetit ćete koliko je Haris zapravo
komunikativan i koliko je zapravo pametan i jako, jako prišljiva osoba. Ovo mu je jedinstvena prilika sada da ga malo motivišemo, da uđe u te socijalne pore života i uključili smo ga i u košarkaški klub, počeo je tu trenirati, veseo je, ide mu, ide i na druge sekcije. Nisam ja jedina osoba niti u ovom gradu, niti u ovoj državi, a Boga mi koliko znam niti na ovom svijetu koji sam u kolicima, treba apsolutno svim ustanovama dodati liftove. Zakonom o srednjem obrazovanju Unsko-sanskog kantona je definirano da se učenicima sa poteškoćama u razvoju moraju dati iste mogućnosti učešća i uživanja koristi od obrazovanja. Čekajući primjenu zakona, Haris piše, čita, uči, programira i sanja velike snove. Selo Baljvine kod Mrkonjić grada na sjeverozapadu Bosne i Hercegovine jedno je od rijetkih u kojem su tokom rata Bošnjaci i Srbi živjeli u miru. Štitili su se i pomagali. U selu živi trećina prijeratnih stanovnika, uglavnom starijih, a škola je gotovo prazna. Pod planinom Čemjernicom na 543 metra nadmorske visine smještene su Baljvine. U donjim žive Bošnjaci, u gornjim Srbi. Oduvijek su živjeli u miru i pomagali jedni druge. Tako je bilo i za vrijeme Drugog svjetskog rata, ali i tokom rata 90-ih, priča najstariji stanovnik sela. Mi smo svi ljudi. Svi smo od krvi i mesa. Svi mi isto imamo potrebe. Znači, kad bi trebali mi razumjeti jedan drugoga, ne bi to bilo dotle. Ali ako se čovjek pravi da je veliki Srbin, veliki musliman, veliki Hrvat, bježe od toga, to je ljude, ja ne volim. U ovom selu je prema popisu iz 91. godine živjelo 1140 stanovnika. 20 stanovnika danas živi u gornjim Baljvinama, a stotinjak u donjim. Odeše ljudi u Sloveniju, odeše u Hrvatsku, omladina. Uglavnom, ode rad sve. Centralno mjesto okupljanja je džamija koja je preživjela rat. Malobrojni vjernici okupili su se na popodnevnoj molitvi. Efendija kaže da je džamija simbol života sela. Ona svjedoči tom suživotu, toleranciji i miru i svjedoči zapravo kakvi su ljudi ovdje i pravoslavci i muslimani. S druge strane, imali smo priliku kada se pravila crkva u Gornjim Baljvinama gdje živi većinsko pravoslavno stanovništvo, gdje su muslimani prije svega pomogli pravoslavcima da izgrade tu crkvu. Selo i dalje nema vodovod. Vodu uzimaju iz bunara koje su sami iskopali te iz kolektora za kišnicu napravljenim za vrijeme Austro-Ugarske. Ipak i dalje su tu, druže se i obilaze. Zdravo mlađo. Zdravo šejko, kako si? Dobro je, kako ste šejko, merhaba šejko, salam aleikum. Svaka čast, tako je to. Pa vezani smo kao komšije, tako reći, kao da smo braća, cijeli život mi živimo fino. Nikad nismo imali problema. Njegov brat Hakija, on je u Banja Luci. Meni je on prevoznik u našome Sadjku. On je nas vozio. To je Vrki? Aj, ovo, da. Brata nemam, ali koji brata? Ma on je za mene. Znaš da je on Viko, ja imam dva brata, ali mlađo je dosta za mene brat. Na pola puta između gornjih i donjih Baljvina nalazi se škola. Ovdje je nastava do 5. razreda. Učiteljica dolazi svaki dan iz Mrkonjić grada, a nastavu pohađa petoro bošnjačke djece. Svake godine je manji i manji broj učenika. Ovdje je prije 5 godina bilo 10, a sada je evo 5. Nadamo se da će se to u budućnosti promijeniti, da će biti više djece. Selo koje su mještani Bošnjaci i Srbi sačuvali u ratu, sada gube u miru. Ostanite s nama i u nastavku pogledajte. Bjeloruski slobodni hor koristi muziku kako bi održali duh protesta nakon što su morali napustiti domovinu. I vas pjesnja, eto zbroja. Vas divna, ali tak jest. Eto vas to, čemu možemo odkazati na ljubim pjesnju. Sir pletenica ili, kako ga još zovu gužvaš, zaštitni je znak Janjske visoravni u blizini Šipova. Au, što škripi, svjež, fin, nije preslan.
Tako je Stipe Plejić u Tomislavgrad doveo duh vikinga. Motivi su iz te nordijske mitologije i malo ponekad ubacim motiva iz slavenske mitologije i volim ove što su tetovirale ove žene u Bosni. Bjeloruski pjevači koji sebe nazivaju slobodnim horom koriste muziku kako bi održali duh protesta nakon što su morali napustiti domovinu. Prije nego što je otišao u egzil, slobodni hor je pjevao u znak podrške antivladinim demonstrantima i protiv nasilnog gušenja protesta nakon osporavanih predsjedničkih izbora u Bjelorusiji 2020. Prognani bjeloruski hor održava protestni duh pjesmom. Вот песня – это сброя, вот дивно, але так есть. Это вот то, чем мы можем отказать на их дубинку песню. Диригентица желает остаться анонимной из сигурностных разлога. Музичари су чланови слободног хора. Sada nastupaju u evropskim prijestolnicama. Napustili su Bjelorusiju nakon nasilnog gušenja antivladinih protesta. Музыка гэта сіла, гэта такая эмоцыя, гэта такі інструмент. Чаму нас сталі там гнабіць, баяцца, да? Нас сталі гэта так, ну дзіўна, ну людзі ходзяць песенькі за сябе спяваюць. Ну аб чым гаворка? Ну ўсё ж такі гэта мастацтва, якое ўплывае на настрой, на нейкі твой эмацыянальны стан. Slobodni hor u Bjelorusiji podržao je proteste nakon predsjedničkih izbora 2020. godine, koji su mnogi smatrali namještenim. Sam je taki spjevni ruh. On počeo se 13. žnivnja, kada na stipendiji filharmonije vyšli supracovniki filharmonije iz raznih muzičnih kolektivov. Predsjednik Bjelorusije Aleksandar Lukašenko poslao je sigurnosne snage na ulicu, desetine hiljada građana je zatvoreno. Mnogi muzičari su izgubili posao zbog podrške protestima. Калі пачынаў спяваць хор, людзі проста кідалі свае торбы з прадуктамі там. Станавіліся проста ў месца, не стаялі і плакалі. Шмат хто спяваў разам. Гэта быў проста момант такого эмацыянальнага падняцця духа, ўнутранага свайго я. Ідэнтытэт скрывею, как бы заштітылі родбіну ў Бялорусіі. Оптимистични су када је у питању будућност државе. Зменится усе. У любим випадку все зменится. Усе стане на своје месце, буде лепш. Ну і гэты період треба прожити з поднятой головой, вижити максимально корисні функції для своєї країни. Vjeruju da će jednog dana biti sigurno vratiti se u Bjelorusiju. I naša mara, konečno, kada mi vrtajem se, sabrat sa maksimalnoj kolikosti Bjelorusov i imati taki šmatisični hor i zaspivati kada stelu, gdje zaugodno, bez masak. To bude važni dzień otkrycia naših tvarov. No, no, no.
Jer Pletenica, ili kako ga još zovu gužvaš, zaštitni je znak Janjske visoravni u blizini Šipova. Ovaj dio centralne Bosne i Hercegovine bogat je prirodnim ljepotama. No, u čemu je tajna sira koji podsjeća na talijansku mozzarellu? Milenko Milovac došao je po Janjsku Pletenicu. Duže od decenije pravi je Dragica Milovac iz sela Strojice. Od mlijeka koje je pomuzla u zoru. I onda se zagrijava mlijeko na nekih 35 do 40 stepeni. Stavi se sirilo, to jest maja. I kad se uhvati onaj, kako da kažem, gusti sloj, kao kiselo mlijeko. Uhvati se taj sloj, vidi se, odvaja se već surutka. Onda se promiješa i radi se sve rukama. Sve se radi rukama, sav proces skuplja se pri kraj šerpe, onda se plete i to je u suštini to. Zbog zahtjevne izrade rijetki se usuđuju da je prave. Nema puno nas, možda nekih desetak žena. Znaju to dosta starije žene rade, ali te žene već su iznemogle za taj rad, ili je to dosta naporno. Planinska ispaša zaslužna je za kvalitet mlijeka bez kojeg nema ni dobre pletenice. Milenko je dočekao svoju. Evo ga, Milenko, upravo napravljen, svjež, čisto organski proizvod za degustaciju. Au, što škripi. Svjež, fin, nije preslan. Bolji od italijanske mozzarelle. Janjska visoravan poznata je i po vaganskoj pećini. Milenko je čuva 30 godina, kao i njene legende. Legenda kaže, kad su krave u svoje vrijeme produžavala svoj život, volova je bilo mnogo i oni su uletili ovdje za njom, ovdje u čobansku dvoranu i ona je otišla čak do kuprasa, sva sadrta. A još legenda isto kaže, kad se loži ovdje vatra, da čak u kupraškom polju, gore u zvanom mjestu Mrtvica, izbija dim. Okrepljenje poslije dobre trpeze i istraživanja pećine pronalazi na Janjskim otocima, u kristalno čistoj vodi rijeke Janj. Stipe Plejić-Flik zamijenio je lagodan život u Njemačkoj za vikinški u rodnom Tomislavgradu na jugu Bosne i Hercegovine. Nakon gledanja serije Vikinzi rodila se strast da u vikinškoj kući izrađuje sjekire i osnuje prvu udrugu bacača sjekira. Stipe Plejić-Flik vikinški život otkrio je gledajući popularnu TV seriju. Počeo je izrađivati sjekire i noževe po uzoru na vikinške. Vikinzi su bili seljaci koji su povremeno išli u osvajanje i u pljačku. Znači, oni, njihovo osnovno na oružje je bilo sikira i nož. Imao sam dovoljno slobodnog vremena, pošto živim tu sam, i onda sam, gledajući seriju Vikinzi, nešto mi se svidla ova Ragnarova sikira. I želio sam da napravim tako nešto. Izrada sjekira ga relaksira, a u svaku je ugradio i dio sebe. Inspiraciju je našao i u starim običajima u Bosni i Hercegovini. Motivi su iz te nordijske mitologije i malo ponekad ubacim motiva iz slavenske mitologije i volim ove što su tetovirale ove žene u Bosni. Stipe je i strastveni bacač sjekira. Osnovao je prvu bosansko-hercegovačku udrugu bacača sjekira.
U Americi, u Kanadi, to je jako, jako popularan sport. To je disciplina koju čak psihijatri i psiholozi preporučuju za opuštanje, za relaksiranje. Lagodan život u Njemačkoj zamijenio je sretnim u vikinškoj kući. Radio sam dugo u Njemačkoj i zarađivao sam dnevno više novaca nego što sad zarađivam mjesečno. Ali nisam bio sretan u Njemačkoj. Sad sam sretan. Sam je izradio i vikinški brodić na kojem Stipe plovi pod imenom Ragnar Kavursson. Tok vremena nije prekinuo tok vode koji pokreće kamen hrasničke vodenice. Ratovi, krize, zatvaranje granica i poremećaj tržišta podsjeti na važnost tradicionalne proizvodnje brašna. Hoće li je biti kada krize nestanu? Vodenica Mehmeda Fetahovića se nalazi desetak metara ispod izvora Večerice, podno Igmana. Melje već 200 godina, kažu starosjedioci, i jedinu je vrijeme nije pregazilo u hrasnici nadomak Sarajeva. Sve počinje slobodnim padom vode koju Mehmed pušta sa male brane. Kad pusti se voda i ona po tim padom pokreće lopatice dole koje se nalaze ispod mlina, a na osovini se nalazi gornji kamen i donji kamen koji stoji, znači tim trenjem se proizvodi brašno, u koš se zaspe takozvani koš, ima onda čeketalo, lopat paprica, dole ovaj sanduk gdje pada brašno i tako. No, za kvalitetno brašno najvažnije su kvalitetne žitarice, kaže Mehmed. Za svoje integralno koristi samo provjerene domaće. To mi je onaj glavni dio ovoga posla, jer želim da finalni proizvod da bude čisto, da znam odakle dolazi. Na primjer, brašno ove žitarice nabavljam sa Glamočkog polja, sa Niške visoravni, sa Nevesinskog platoa, iz Gradačica. Pandemija koronavirusa pa rat u Ukrajini podsjetili su na značaj vodenica i mogućnost pronalaska brašna u kriznim vremenima. Ali mi kakvi smo, takvi smo. Prepadnemo se i grabimo. I onda je jedan period kad se to korona se ustalila, onda je bilo brašno uvijek. Evo sad kad je ovo rat s Ukrajinom, isto se krene, prepadne se ulje, poskupljuje sve. Vodenica je vremenom mijenjala vlasnike, a u posjedu Fetahovića je 70 godina. U dvorištu je i ribnjak sa potočnom pastrmkom. Ranije su je uzgajali u većim količinama i proizvodili mlađ. Sad nemam ja malo vremena, ali ako Bog da u buduće vrijeme isto opet se mislim vratiti tako da proizvodimo ribe. Pečemo hljeb i onda one probaju prvo. Mehmed se nada da će tradiciju nastaviti njegova djeca, koja će kao i on hraniti ljude i pastrmke hljebom iz hrasničke vodenice. Detaljnije o političkim zbivanjima u Bosni i Hercegovini, regionu i svijetu možete pročitati na našoj web stranici slobodnaevropa.org. Ostanite s nama i u pokretu s aplikacijama za pametne telefone.